Dobar dan svima. Ja ću biti kratak. Meni je zaista čast i zadovoljstvo danas stajati ovdje uz bok ovim ljudima. Prepustit ću Nikolu Grmoju, kandidata za predsjednika vlade, da predstavi voditelje lista. Evo, dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Kao što smo prvi predstavili program, dakle, druge opcije govore da imaju program, kao nisu ga potvrdili na glavnom odboru, HDZ, Josip Borić, ni ne zna ko je urednik HDZ-ovog programa, mi smo predstavili kao prva politička stranka konkretan program, kojeg već hvale i analitičari. Isto tako, od ovih relevantnih stranaka, prvi danas predajemo svoje liste, dakle, predstavljamo nositelje svojih lista i predajemo već danas u 16.30 u Hrvatskom saboru naše liste u svih 11 izbornih jedinica, čime pokazujemo da smo politička snaga koja ne vodi samo računa o cjelokupnom teritoriju naše Republike Hrvatske, o našoj Hrvatskoj, nego i onoj Hrvatskoj koja je otišla vani, dakle o našoj staroj dijaspori, našoj novoj dijaspori koje su otjerale ove politike iz Hrvatske, ali o našim Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Tako da u tom smislu, evo, ja ću samo kratko ponoviti naše osnovne poruke za ove izbore. Nama kampanja ne treba. Naš rad, naši rezultati, činjenica da smo bili na strani građana, na tvojoj strani, kroz ove 4 godine, ja mislim da je to dovoljno. I možemo slobodno reći da u svim ključnim trenucima u ovom sazivu Sabora MOST je bio suprotstavljen HDZ-u, SDP-u i Možemo. Kod uvođenja eura uputili smo zaključak da se odgodi uvođenje eura zbog inflacije. Protiv tog zaključka su glasali i HDZ, i SDP i Možemo. Naše kolege suverenisti su pokrenuli referendum, dakle da narod odluči hoće li u ovom trenutku uvesti euro. Kod epidemije koronavirusa, kada su nas zatvarali, kada su uvodili stroge mjere zbog kojih je patilo naše gospodarstvo, pa je sada cijeli svijet zapravo pogođen inflacijom, jer se tiskao novac da se to kompenzira, jedini smo, ne samo u Hrvatskom saboru, nego i na ulici, prikupljajući potpise, ustali u obranu ljudskih prava i sloboda. I kada pričamo o korupciji i ovim rijekama pravde, ja ću samo reći dvije riječi. Čista voda. Nama je potrebna čista voda. Voda koja čisti, voda koja razotkriva korupciju, voda koja pere. Niti jednu aferu SDP nije otkrio u protekle 4 godine. MOST je otkrivao afere. Sjetite se afere Plin za cent, pa nadalje. Kao predsjednik antikorupcijskog vijeća, zajedno s mojim kolegama, dakle, razotkrivali smo te afere. I imamo zadnjih 30 godina istu priču. Izmjenjuju se dvije stranke. Ako pogledamo, evo, glavno državno odvjetništvo, pa SDP je imao dulje vremena čelne ljude na čelu DORH-a od HDZ-a, Bajića i Cvitana. Jesu li nam donijeli pravdu? Nisu nam donijeli pravdu, ni Bajić, ni Cvitan, ni Turudić nam je neće donijeti, ni Zlata Hrvoj Šipek, vidjeli smo kako je skrivala, to su HDZ-ovi kadrovi, kako je skrivala predmet Žalac u ladicama DORH-a. Ovi ljudi koji stoje ovdje uz mene dokazali su da imaju integritet, da imaju hrabrost, da imaju poštenje, da imaju odlučnost, da imaju znanje provesti toliko željene promjene. I da ćemo uvijek biti na strani građana, a ne na strani korupcije, tajkuna, korporacija, banaka. To smo dokazali. Ja ću sada predstaviti naše nositelje lista. Krenut ću od prve izborne jedinice. Naša urednica programa, najaktivnija saborska zastupnica, osoba koja je uputila najviše konkretnih zakonskih prijedloga, sada je u Sjedinjenim Američkim Državama, među ostalim i s našim iseljeništvom, Marija Selak Raspudić, koja je i prošli put bila u prvoj izbornoj jedinici. U drugoj izbornoj jedinici je naš Nino Raspudić, dakle, svi znamo
koliko je pridonio Mostu i zapravo onom ključnom trenutku kad su nam predviđali propast, ušao i ostavio sav onaj komfor nekakvog analitičara koji je bio najutjecajniji hrvatski kolumnist i ušao u političku arenu da bi pomogao u trećoj izbornoj jedinici naš koalicijski partner, dakle general Sačić, nosi listu treće izborne jedinice, a odmah iza njega naš profesor Podolnjak, ustavni stručnjak. Jako nam je drago da je ponovno s nama u ovoj borbi. U četvrtoj izbornoj jedinici naš Josip Skočibušić, dakle, je na prvom mjestu, nosi listu i evo, vrijeme je da Slavonija dobije svog Mostovca u Hrvatskom saboru, uvjereni smo da će to biti naš Josip, a iza njega druga na listi saborska zastupnica suverenista, jako kvalitetna zastupnica u ovom sazivu sabora, Vesna Vučemilović. Peta izborna jedinica, dakle, nju nosi predsjednik hrvatskih suverenista, naš koalicijski partner Marijan Pavliček, a odmah iza njega na listi organizacijska tajnica Mosta, dakle, žena koja vodi cjelokupnu operativu Mosta i sve ono što Most radi na terenu, koja je isto tu s nama, Kristina Bakula. Šesta izborna jedinica, dakle, u šestoj izbornoj jedinici sam ja, ostajem u istoj izbornoj jedinici brojem u kojoj sam bio i prošli put, bilo je dobro, predviđale su nam ankete tada 4% da ćemo dobiti 2 mandata, dobili smo 8 mandata, sad nam predviđaju od 8 do 10, pa vi računajte koliko imamo. Sedma izborna jedinica, naš Zvonimir Troskot, nije tu sa nama, po terenu je, jedna jako zahtjevna, teritorijem velika izborna jedinica, treba je obići i Zvone to sustavno radi i obilazi tu izbornu jedinicu. U osmoj izbornoj jedinici naš Marin Miletić, ne trebam ga posebno predstavljati, i prošli put su govorili neće proći, neće vidjeti sabora, izlazile su ankete, ali mi znamo kakvu potporu Marin ima među narodom, među ljudima i kakvu mu podršku daju. U devetoj izbornoj jedinici strah i trepet HDZ-a, znači u izbornoj jedinici koju zovu HDZ-ova izborna jedinica, naš Miro Bulj, kojeg su dugo vremena predstavljali kao nekakvog pučkog tribuna, čovjeka koji govori ono što narod misli, ali kada je preuzeo izvršnu funkciju u Sinju, pokazao je i što zna. Dakle, vojnik, operativac, slobodno mogu reći najbolji gradonačelnik u Hrvatskoj, čovjek koji ima najniži porez na dohodak, dakle, najveće plaće su u Sinju, a usto imate i najveće socijalne i demografske mjere od besplatnog vrtića pa nadalje. Tako da HDZ-ovci, SDP-ovci, Možemovci, učite od Mira. I deseta izborna jedinica, čovjek bez kojeg Mosta ne bi bilo, koji Most drži na okupu, koji je za Most primio najviše udaraca, ali i dalje najpopularniji hrvatski političar, vidjeli smo i ovim fingiranim anketama, to ne mogu sakriti, Božo Petrov. I u 11. izbornoj jedinici idemo sa Hrvatskom republikanskom strankom, dakle, to je naša u biti sestrinska stranka u Bosni i Hercegovini, koja je tamo alternativa HDZ-u, snažno antikorupcijski orijentirana, ali i protiv Čovića i ove ekipe koja je tamo preuzela sve uzde u Bosni i Hercegovini među hrvatskim narodom i koristi ovu činjenicu da se Hrvate naglašava i da im se negiraju prava. Tako da u tom smislu, evo, idemo u svim izbornim jedinicama. Slavko danas nije tu s nama, ali bit će kod predaje lista u 16 sati.